A čeka li nas XRP ludilo? et s tim ćemo se baviti u ovom dosta kratkom videu. By the way, YouTube sada šalje najviše tri notifikacije dnevno, tako da za današnji video niste dobili notifikaciju, posjećate to sve pogledati, posjećate pogledati što još imamo na kanalu. Međutim, kakve vijesti dolaze vezano za XRP, kakve vijesti dolaze iz Urugvaja? Altcoin Daily prije 40 minuta objavio je ovo, ovaj dokument je star, Uh, treći mjesec prošle godine, skrivali su ga, niko nije znao za ovo, uh, Ripol je spomenut sedam puta u ovom dokumentu i prošli tjedan Centralna banka urugvaja prvi put je objavila ovaj dokument javno u kojem, kao što sam već rekao, uh, Ripple je spomenut sedam puta i kompanija koja je partner od uh, Ripla u njihovoj zemlji je valjda tamo odabrana, registrirana za nekakve, pazite to, za nekakve transakcije velika velika najava velika velika vijest ko zna koliko toga se još sprema još ćemo malo sad kopati ovih dana ovo će sigurno sad bit nešto o čemu će se pričati nešto će, po čemu će se prekopavati svi čekaju naravno što će biti sa tom uh, tužbom sa sekom kako će se to raspetljati vjerojatno će završiti sa nekim dogovorom međutim potrebno je još malo vremena da sve to dođe na svoje međutim dok cijeli taj proces traje Evo vidjeli smo sada u Urugvaju mjesecima, mjesecima, mjesecima nešto se događa, da nitko živ ne zna da se događa i onda procvjeri dokument spomenuti sedam puta. A koliko je Urugvaja po svijetu? Koliko je drugih zemalja gdje se karte spremaju tek da igra krene? I zato ako ste u XRP-u ljudi, samo strpljivo, dajte jedan like ovom videu, pretplatite se na ovaj kanal, odaberite sljedeći video koji ćete pogledati, a ja vas do tada srdačno pozdravljam.